analizirala to. U ponedjeljak je završio moratori na ovrhe koji je vlada proglasila u svibnju u jeku epidemije kako bi se građanima pomoglo u izvanrednim okolnostima u kojima se našao cijeli svijet. Odmah po ukidanju moratorija počelo se pričati o mogućem porastu blokiranih, ali i njihovog duga. Iz udruge Blokirani u ponedjeljak su reagirali ovako. Hrvatska je danas u ovrhu poslala preko 300 tisuća blokiranih građana. Dakle, nemamo informacija, nema ih ni ministarstvo pravosuđa, nemaju ni javni bilježnici, iako su participirali za posao s ovrhama, govoreći nam da imaju softver koji to rješava. Dakle, nema ni FINA točne podatke, vidjet ćemo u idućim danima u kolikom se broju ovrha radi. Podaci su potom i objavljeni. Prema informacijama FINE, na temelju obrađenih starih i novih ovrha zaprimljenih za vrijeme zastoja, podaci pokazuju kako je ukupan iznos duga dužnika pao sa 16,6 na 16,4 milijarde kuna. Računi su blokirani za oko 250 tisuća dužnika koji na svojim računima nisu imali dovoljno sredstava za podmirenje duga. Iz udruge Blokirani očekuju da će te brojke, kako bude prolazilo vrijeme, biti sve gore. Smatramo da će taj broj biti daleko veći, posebno tijekom zime i proljeća. Računamo da smo i najoptimističniji, moglo bi se raditi i do pola milijuna ovrha. Dakle, vidimo da svi gospodarstvenici od vlade traže pomoć, prevoznici su pred krahom, svi radnici koji rade u tim tvrtkama će završiti, dobit će otkaz, završit će u blokadi. Prekid moratorija, kažu, ne vide kao rješenje. Očekivali su upravo suprotno. Izmjenu ovršnog zakona tako da se omogući nastavak moratorija do konačnog rješenja. Vlada je donijela mjere usred COVID-a, dakle donijela je mjere kada smo otprilike bili na 90 do 100 građana koji su bili zaraženi. Vidimo da su danas brojke preko 1000. Dakle, situacija sa COVID-om je eskalirala, vlada nikako nije smjela odustati od moratorija. Međutim, kako sada stvari stoje, ovrhe se ne zaustavljaju. Prvi val je iza nas, a ako ne bude promjena, drugim valom bile bi obuhvaćene ovrhe pristigle do 19. kolovoza, a naplatile bi se do 19. veljače.